svima. Prvo bih iskoristio priliku da se zahvalim gradu i općini na velikoj pomoći i podršci koji su mi pružili. Interes za potražnje ovakve vrste objekta pokazao se već mnogo ranije, ali se to uveliko povećalo tijekom pandemije koronavirusa, gdje za vrijeme prestanka rada restorana i sala za svečane prigode su ljudi tražili neka alternativnija rješenja i pokazali interes da se tu pokrene neka nova priča. Evo, znači, šta bi još rekao? Kako je Filip odlučio? Možda imate vi neka pitanja. Kako to da si za smještaj odlučio, znači uz dodat? Pa u biti, znači, pokazao se interes za za, znači, nekakav prostor za proslavu ljudi gdje bi ljudi mogli prenoćiti, ali obilježiti neki svoj važan dan, nekakvu svečanu prigodu. Pa uz to, znači, traži se i, znači, smještaj za prenoćiti, jer se uvijek to zna odužiti duže u noći. Evo, ima čovjek problem kako reći kad se čovjek napije da ne ide se djece, ne vodi. Ima već interesa to za njega. Da, znači, naravno, već imam rezervacije za ovu sezonu. U biti, ljetni period je najtraženiji u godini. Jesu to samo domaći ljudi ili polako dolaze ljudi sa strane? Ili da li negdje oglašavaš? Pa, u biti nisam se nigdje oglašavao, to je, za sad sam išao na preporuku, na dobro, uglavnom, gosti su najbolja reklama kad preporuče drugima, ali naravno da, ima interesa. Zagreb je sad vremena vožnje odavde, stvarno, evo, nije koliko daleko nigdje. Koliko je kapacitet smještan je za prenoćit, koliko je pa, ti soba? Znači, dok ispunim uvjete koji sam naveo u javnom pozivu, trebalo bi ukupno biti 10 kreveta smještaj. Domaćima daš gratis, dok imaš slobodno, onda mi preporučujemo. Da, da, naravno. Ovo mi to kao daš njima, koji ti sad preporučujemo. Pa evo, sad imaš priliku da se reklamiraš. Znači, dođite, pozvati ne. Da, evo, pozivam ujedno sve vas koji ovo gledate, pratite, da dođete, pogledate, podružimo se i možda se nešto dogodimo. Mjesto Kraljevac, Rovišće. Uskoro će biti prava adresa, ali kuća za odmor. Evo, ja bih još samo nešto dodala.